Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Norma Trkovnik i provešću vas kroz današnju emisiju Studentski grad. Emisiju za mlade i sve one koji se tako osjećaju. Ostanite s nama jer uskoro počinjemo. U ovoj tjednoj emisiji Studentski grad donosimo. Dinosauri zapostili srednju školu u Sisku. Mladi umjetnik Tin Samardžija izolaciju je iskoristio najbolje što može za umjetnost. Započelo je cijepljenje protiv HPV-a, a studenticama će se sada olakšati pristup ginekološkoj zdravstvenoj skrbi. U velikoj dvorani srednje škole Viktorovac u Sisku postavljena je izložba Prah historijskih životinja i dinosaura. Izložba donosi više od 270 izložaka koje je sakupio kolekcionar i poznavatelj životinja iz daleke prošlosti, ujedno i predavač u ovoj školi, magistar farmacije Domagoj Antunović. Na izložbi prahistorijskih životinja i dinosaura pogledati se mogu njihove iznimno vjerne figure, odnosno nešto više od 270 izložaka. Moja ideja za nekakvim skupljanjem dinosaura potječe od moje rane mladosti, jel? Zato što ja oduvijek zapravo volim paleontologiju, volim pretpovijesne životinje. Po struci sam inače farmaceut, ali je struka nešto čim upravlja mozak, a ovo čim upravlja srce je sad ovdje pred vama izloženo. Tako da sam interes velim potiče iz rane mladosti, ali nekako u zadnjih 20 i kusur godina tog bildanja, tog nagomilavanja strasti prema tim životinjama se sad ovdje može lijepo ispoljiti. U postavljanju izložbe pomogle su i kolegice iz škole koje su u Domagoja potakle da organizira nešto za učenike koji zadovoljstvo izložbom nisu krili. Naša škola puno radi toga da zainteresira svoje učenike i za druge predmete osim za ono što se ovdje uči i moram priznati da mi je jako fascinantno i jako zanimljivo. Jeste li se iznenadili uopće da vaš predavač ima tako jednu skrivenu strast? To jesam, da. Nikad se ne zna tko ima neke druge interese i uvijek je zanimljivo kad neko podijeli svoj dio života sa školom. Izložba mi je super, drago mi je da je naš profesor htio to nama sve pokazati. Jako puno o tome zna i lijepo je što je htio svoje znanje prenijeti na nas. Jer o dinosaurima učenici ipak znaju najviše kroz ono što nauče kroz popularnu kulturu, kroz filmove, iako to najčešće nije najispravniji prikaz prahistorijskih životinja. Pa zanimanje je puno veće nego što sam ja originalno mislio da će biti, zato što sam ja smatrao da je to nešto, kak da vam kažem, specifično što samo uzak dijapazon ljudi interesira. Ali zapravo oni sami postavljaju jako puno pitanja i vidno se interesiraju za to. Izloženo je ukupno 274 eksponata, znači figura. To nisu samo dinosauri, nego i ostale prehistorijske životinje. Dakle, prehistorijski sisavci, prehistorijski drugi gmazovi, ribe, mekušci itd. itd. A imamo i nekoliko eksponata fosilnih i replika fosila i slično tome. Njih je malo manje, ali oni su nam isto tu. Nadalje, osim figura i osim eksponata, imamo i neke poštanske marke iz Ekvatorijalne Gvineje, iz Kanade sa motivima dinosaura. Imamo i knjige o dinosaurima, tako da je ovo festival prehistorijskog svijeta. Evo, najbolje tako rečeno. Iskreno, ja sam malo začuđen. Ovo je od nikud. Sam jedan dan smo došli u školu, neko rekao imamo preko 200 dinosaura u školi. Mi kao šta? I došli smo tu i vidjeli ovakvu veliku izložbu. Ne viđa, to nije nešto što se viđa svaki dan. Dakle, koji je tebi najzanimljiviji dinosaur? Meni najzanimljiviji dinosaur je baš ovaj Gallus domesticus. To je dinosaur koji je i danas prisutan ovdje. To je zapravo domaća kokoš. Ja općenito oduvijek volim ne samo prehistorijske životinje, već i danas živuće životinje. Ja sam u srcu i paleontolog i zoolog prije svega. I ja obožavam oduvijek promatrati životinje kako se ponašaju, kako se međusobno odnose jedna prema drugoj, kako su na stablu života povezane, znači sistematski, taksonomski njihovi različiti odnosi, kako je evolucija utjecala na njihov razvoj, na njihove specifične sposobnosti i slično tome. Tako da ponajprije volim promatrati razvoj životinja kroz vrijeme, od
izumrlih do današnjih, jel, to grana mi je na stablu života. Volim promatrati razvoj njihovih sposobnosti, volim promatrati i proučavati teorije o njihovom ponašanju, o njihovoj inteligenciji, o njihovoj prehrani, načinima života. Tako da mislim da općenito sveobuhvatno volim sve što se njih tiče. Da pače, vjerujem i zato što je ta predpovijest itekako prisutna kroz neke segmente i danas. Dakle, koje su to životinje suvremene koje možemo povezati sa ovim predpovijestom? Znači, ono što zapravo, još jedno odlično pitanje ste postavili, što mnogo ljudi ne zna, a da osuvremenimo paleontologiju i to kako ljudi shvaćaju, kako opća publika shvaća dinosaure, moramo reći da dinosauri zapravo uopće nisu izumrli, već i danas žive među nama u obliku ptica. Jer ptice su ogranak dinosaura koji je ostao očuvan do današnjeg dana, specijaliziran, jako, ja volim reći deriviran, ono, baš specijaliziran ogranak dinosaura koji je danas zauzeo svjetska nebesa i danas prisutan u velikom broju u puno različitih vrsta, oblika i veličina. Tako da neki ogranci tobože prehistorijskog svijeta su i dan danas među nama. One koje više nisu moglo se razgledati u ovoj sisačkoj srednjoj školi, koja broji 24 odjeljenja i više od 500 učenika, koji se školuju u zanimanjima kuhar, konobar, prodavač, frizer, medicinska sestra opće njege, medicinski tehničar opće njege i farmaceutski tehničar. Po broju učenika najveća su srednja škola u Sisačko-moslavačkoj županiji. A sada pogledajmo vijesti iz znanosti i obrazovanja. Naočalama protiv korone. Ljudi koji redovito nose naočale imaju umjereno manji rizik od zaraze COVID-19, dok kontaktne leće nemaju dodatnu zaštitu prema velikoj studiji koja naglašava važnost oka kao puta za infekciju koronavirusom. Roboti u Japanu u tvornicama obavljaju jednostavne zadatke ili dostavljaju hranu posjetiteljima restorana, ali znanstvenici su sada predstavili robota koji je sposoban izvršiti delikatan zadatak guljenja banane bez gnječenja unutrašnjosti voća. Nacionalna i sveučilišna knjižnica bila je domaćin izložbe Nered, mladoga umjetnika Tina Samaržije. Autor je predstavio svoje crteže tušem, nastale kao odgovor na pandemiju i potres. Izolacija tijekom pandemije umjetniku je dobrodošla, jer kako ističe, mogao se posvetiti onome što ga pokreće, a to je umjetnost. U Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici otvorena je izložba Nered, mladog likovnog umjetnika Tina Samaržije. Autor predstavlja svoje crteže tušem nastale kao odgovor na pandemiju i potres. 2020. godina, kao što svi znamo, je bio taj jedan prelomni moment unutar kojega smo svi zapravo iskusili nešto što prije, da se ovako izrazim, nismo imali priliku. Ta nekakva enormna količina svojevrsnih, da li negativnih emocija, pa situacije koje su se bile dešavale od potresa pa do kompletne te pandemije koja je zahvatila nas, susjede i zapravo cijeli svijet. Kroz tu umjetnost sam nastojao i kroz sam crtež sam nastojao dati nekakav svoj odgovor pandemiji, te zapravo suočiti se sa tim istim emocijama koje mislim da zapravo svi u tome trenutku dijelimo. Taj nekakav emotivni nered koji sam bio osjećao, a na kraju i svi moji ukućani i bližnji i na kraju svi mi kolektivno. 15 crteža predstavljenih na izložbi izvedeni su u rapidografu. Izolacija tijekom pandemije autoru je dobro došla jer, kako ističe, mogao se posvetiti onome što ga pokreće, a to je umjetnost. Zapravo tek u takvim trenucima čovjek shvati koliko je zapravo sretan i koliko je zapravo obogaćen time da ima priliku i u takvim trenucima da se okrene nekakvome svome svijetu. Mislim da je to nešto s čime se svaki od nas koji ima taj senzibilitet može poistovjetiti, jer rijetko ko i kada
još pogotovo u ovakvoj situaciji, može stvoriti nekakav svoj svijet unutar kojega se osjeća sigurno, dobro, toplo i da kroz to i kroz taj svijet zapravo prevaziđe sve ovo negativno i taj nered koji se dešava oko nas. Na određenim skupnim izložbama sam znao ovako fragmentarno izlagati pojedine komade ovisno o prostoru, ovisno o tome koliko su nam zapravo ti kustosi ili same institucije dozvoljavale. Tako da ovo je zapravo sada prvi put da u konkretnom i punom obimu sam uspio izložiti, znači, svih tih 15 većih komada. Za svaki crtež potrošeno je mnoštvo sati minucioznog rada u kojima autor predstavlja svoje emotivne ekspresije. Njegov umjetnički put započeo je na grafičkom odjelu škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Zatim preddiplomski studij završio je na grafičkom odsjeku Akademije likovnih umjetnosti u klasi redovnog profesora Roberta Šimraka i to s nagradom summa cum laude baka laureus grafike. Magistrirao je grafiku prošli mjesec, čestitam mu. I to pod mentorstvom izvanrednog profesora Josipa Bača. Uz grafiku i crtež bavi se i kaligrafijom. Sam izrađuje i kutije za grafičke mape. Ne samo za sebe, nego i za druge autore, tako da se nadam da ćemo se s Tinom Samaržijom još susretati na ovakvim događanjima u knjižnici. U ovim teškim vremenima autor je pronašao nadahnuće u svojim likovnim promišljanjima, poručila je prilikom otvorenja izložbe ravnateljica Nacionalne i sveučilišne knjižnice. Kad bismo htjeli sabrati u par riječi što nam se događalo posljednjih 2 godine i ponajprije kako smo zapravo preživjeli. Čini mi se da bi svatko od nas pomislio da, i da bismo se vrlo lako složili. Ono što nas je spasilo da preživimo jest umjetnost, umjetnički doživljaj, umjetnički izraz, umjetnost od refleksije do recepcije. Dakle, ono što nas je držalo i uvjeravalo da još uvijek postoji humani svijet i da se nadamo boljem i ljepšem svijetu. Svoje radove izlagao je na samostalnim i skupnim izložbama u Hrvatskoj i inozemstvu, a jedna od njih bila je izložba radova iz grafičke mape Omaž Tonko Marojević, gdje je zajedno s 30 radova odao počast zaslužnom akademiku. Prije nekoliko tjedana je bila izložba Muzeju grada Vukovara, netom prije toga je bila u galeriji Canvasu, sada u narednih godinu dana ću imati još nekoliko doduše skupnih izložbi na kojima će biti i ovi radovi koji se, šta se vide ovdje u Rimu, u Madridu, a sada za nekako naše podneblje i za naše prostore to se stvaraju još trenutno nekakvi dogovori oko toga. Tri grafičke mape koje je do sada objavio Memento Mori, Unutarnji kaos te diplomsku mapu Psiha, ono živo u nama, nalazi se u fondu grafičke zbirke Nacionalne i sveučilišne knjižnice. Kampanju Budi mrak provodi Udruga studenata medicine Hrvatska Kromsik po cijeloj Hrvatskoj na način da kroz zabavne i interaktivne radionice educiraju mlade o preventivnim mjerama protiv 6 vrsta raka koje uzrokuje HPV u skladu sa najnovijim znanstvenim informacijama. Do sada su educirali preko 2500 srednjoškolaca u 4 hrvatska grada, a besplatno cjepivo možete primiti i vi. Javno-zdravstvena i edukativna kampanja Budi mrak ide dalje. Ovaj put studenti medicine udruženi u Međunarodnu udrugu Kromsik u suradnji sa stručnjacima provode edukacije o sigurnosti cjepiva protiv HPV-a kako bi potaknuli cijepljenje i samim time spasili mlade od nastajanja i širenja raka kojega je lako prevenirati. Ovih dana svi mladi mogu se besplatno cijepiti. Danas, znači od ponedjeljka 11.4. kreće besplatno cijepljenje za sve mlade protiv HPV infekcije, uključujući i ginekološke preglede koje će se odvijati ponedjeljkom i srijedom. Što se tiče samog projekta Mrak, znači mi provodimo već dugogodišnju, znači 4 godine za redom radimo edukacije u srednjim i osnovnim školama o HPV infekciji i uvidjeli smo da učenici jako puno toga ne znaju o HPV infekciji, a to je jedna od najučestalijih spolno prenosivih infekcija. I nakon održane edukacije
i nakon što im ukažemo na mogućnost da postoji besplatna prevencija, znači to cijepljenje, 48% njih bude zainteresirano za samo cijepljenje. Naravno, komuniciramo im da oni cijepljenje mogu obaviti kod svog školskog liječnika, neki to urade, neki ne, i upravo zbog toga se javila ova inicijativa da zajedno sa Centrom za zdravlje mladih, Gradom Zagrebom, Nastavnim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Domom zdravlja Istok pokrenemo jedinstveni cijepni punkt gdje svi studenti od 18. do 25. godine starosti mogu se doći i besplatno cijepiti, ali naravno i srednjoškolci od 15. do 18. godine u pratnji svojih roditelja. A dobre vijesti stižu i za sve studentice koje su iz drugih mjesta došle studirati u Zagreb. Otvara se još jedna lokacija gdje će se postoji mogućnost obavljanja ginekoloških pregleda za mlade. I to je prvenstveno važno za studentice koje studiraju u Zagrebu i imaju svog primarnog ginekologa negdje izvan mjesta studija. A to je sve u sklopu našeg savjetovališta za reproduktivno zdravlje koje funkcionira već praktički od 2004. godine, opet uz podršku grada. Udruženi u udrugu Kromsik studenti medicine već godinama potiču cijepljenje i svijest o humanom papiloma virusu. HPV se smatra ključnim uzročnikom raka vrata maternica kod žena, a sve se češće povezuje i sa drugim malignim bolestima. Ipak, potrebno je naglasiti kako se zaraziti mogu i muškarci i žene. A vrlo velik broj spolno aktivnih osoba dolazi u kontakt s ovim virusom. Shodno tome, poznavanje odgovora na učestala pitanja oko ove infekcije važni su za zdrav pristup spolnome životu i prevenciju infekcije. HPV infekcija je jedna od najučestalijih spolno prenosivih infekcija. 80% spolno aktivne populacije ima, 60% se već zarazi prilikom prvog kontakta. Mladi i zdravi ljudi u većini slučajeva sam njihov imunološki sustav može se riješiti HPV infekcije, no međutim u nekim situacijama, znači osobe koje su rizični, recimo to su alkoholičari, pušači, i znači osobe koje su imunokompromitirane, sama infekcija može progredirati u bolest i može dovesti do malignih oboljenja. HPV infekcija može uzrokovati 6 vrsta karcinoma, recimo najpoznatiji u populaciji karcinom vrata maternice, što u Hrvatskoj obili oko 300 žena godišnje, 100 ih umre, ali ne smijemo i zanemariti da HPV infekcija ne prenosi se samo vaginalnim spolnim putem, već i prenosi se i oralnim i analnim. I sad u zadnje vrijeme poprilično je velika učestalost karcinoma orofaringsa, odnosno grla, koji su prouzročeni HPV infekcijom. Tako da samo cijepljenje je izrazito bitno jer samim time se stvaraju protutijela koji će omogućiti našem imunološkom sustavu da se obrani od infekcije. Evo gdje se dodatno možete informirati o rizicima i prevenciji humanog papiloma virusa. Osim što mi imamo našu kampanju gdje aktivno provodimo edukaciju na društvenim mrežama, znači imamo Facebook, Instagram i YouTube kanal Budim rak, objavljujemo svakakve značajne informacije o HPV infekciji. Također postoje i projekt studentskog zbora Sveučilišta u Zagrebu, Zdravo sveučilište, koji također aktivno promovira zdravlje i zdravstvenu zaštitu studenata. Na njihovim stranicama se mogu informirati i naravno o stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kao i ostalih drugih vodećih zdravstvenih institucija. U komunikaciji s mladima danas najbitnije su društvene mreže, pa tako i kada je u pitanju razgovor o zdravlju. Pa, društvene mreže su jako bitne jer studenti, kao i ja sam prvotno što provjeravam, su društvene mreže. Znači Facebook, Instagram, YouTube, to je primarni način komunikacije kako mi mladi danas funkcioniramo, i upravo mi smo krenuli sa samom komunikacijom besplatnog cijepljenja i besplatnog ginekološkog pregleda od petka i možemo reći da su već termini za četvrti mjesec što se tiče ginekoloških pregleda popunjeni. Termini za cijepljenje isto također se brzo popunjavaju i to je samo već putem komunikacije društvenih mreža. Još kada se uključi dodatni faktor, znači uključujući medijsku vidljivost, Facebook i Instagram i Google oglasi, da će se značajno doprinijeti na vidljivosti projekta. Zdravlje mladih važno je u uspostavljanju čvrstih temelja za buduću dobrobit. Iako je većina mladih Hrvata zdrava, neki ipak imaju čimbenike rizika od bolesti koje je moguće spriječiti.
Jedan od njih je i HPV. U procesu sazrijevanja mlade osobe normalno je da je percepcija zdravlja nešto drugačija, jer mladi ljudi vrlo često misle da se njima bolest nikakva, pa niti spolno prenosiva ne može dogoditi, no kako sazrijevaju, kako vrijeme ide, postaju svjesni da i moraju postati svjesni da sami postaju odgovorni za svoje zdravlje i zato evo i ova akcija bitna, jer preuzimaju odluku o svom zdravlju sami i odluku o tome da će se evo konkretno cijepiti protiv HPV-a ili krenuti u nekakva savjetovanja ili napraviti prvi ginekološki pregled i slično. Besplatno cjepivo možete primiti i vi. Bitno je samo da imate manje od 25 godina te da se brinete za svoje zdravlje. Cijepljenje protiv HPV-a mislim bolje je započeti još u ranijoj životnoj dobi, prije stupanja u spolne odnose, prije nego uopće mlada osoba bude eksponirana humanom papiloma virusu. I s druge strane, imunološki odgovor je bolji kada se cijepi u mlađoj životnoj dobi, no nekako data je mogućnost i istraživanja koja se provode na ovoj populaciji. Čak i ukoliko je mlada osoba stupila u spolni život i djevojka se recimo zarazila ili mladić jednim tipom HPV-a, potrebno je i dobro je da se cijepi, bez obzira na postojanje recimo jednog genotipa. Ukoliko već imamo HPV, znači osobe koje su spolno bile već izložene, znači imali su spolne odnose, oni i dalje se mogu cijepiti sa HPV cijepivom, jer samo cijepivo pokriva 9 najčešćih genotipova. To ne znači da osoba ako je bila u kontaktu sa HPV-om, nije velika šansa da nije pokupila sve genotipove. Tako da će cijepivo svakako odraditi svoj dio i da će osobi adekvatna protutijela da se obrani od drugih tipova. Stoga, uzmite zdravlje u svoje ruke i cijepite se protiv humanog papiloma virusa. U nastavku donosimo prilog novinara Televizije Student. Još jedan studentski sportski vikend na Martinovki. Gotovo 2 godine utakmice su se igrali pred praznim tribinama. Napokon, navijači su dobili priliku doći na njih i s time podržati svoje ekipe. Provjerili smo kakva je atmosfera na polufinalu Futsal Kupa. Polufinale Futsal Kupa otvorile su ekipe Bernaysa i Fakulteta prometnih znanosti. Utakmica je počela minutom šutnje za studente Hrvatskih studija koji su tragično poginuli. Iako su navijači dobili zeleno svjetlo za povratak na tribine, nije se imalo puno za vidjeti. Utakmicu je pratilo svega nekoliko navijača. Za navijače Fakulteta prometnih znanosti možda i bolje što nisu bili, jer ih je Bernays pobjedio sa čak 12:1. Evo, htio bih poslati poruku našim navijačima koji su bili, nije bilo puno četvorica, nismo mogli igrati, neki su ozlijeđeni, neki razlozi, ali eto, bilo je lijepo igrati pred nekim nakon te duge korone. Atmosfera je na tribinama bila puno bolja u drugom susretu koji se igrao između Tehničkog veleučilišta i Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Brojnija publika neumorno je reagirala na svaku situaciju na terenu. Na kraju o pobjedniku odlučilo izvođenje penala. Navijači Tehničkog veleučilišta ipak tužno napuštaju tribine. Kakav još će biti na tribinama? Dobra utakmica, ali smo izgubili. Igrači PMF-a zadovoljni i s rezultatom i podrškom navijača. Ništa, hvala prije svega našim navijačima sa PMF-a koji su došli. Bilo je jako lijepo igrati pred njima i na kraju za njih. Posebno pozdravljam isto tako navijače TVZ-a koji su jako nabrijali na ovu. Hvala. Koji se jako nabrijali na ovu utakmicu. Na Instagramu je bio jedan post odličan, rekli su da nam ni puna dvorana neće pomoći. To je motivacija koja nam nije trebala, ali na kraju evo dobro je došla. Tako da hvala dečkima. Dragi gledatelji, ovo je bilo sve u ovotjednom izdanju emisije Studentski grad. Za više informacija pratite nas na YouTube kanalu Mreže TV. Vidimo se za tjedan dana i želim vam ugodan ostatak dana.